son. I da se. Reći, ja igram malo, čovječe, stojiš non stop, jer sam ja došao 20 minuta. Što ti nije stid, jebud? Ajmo, daj. Bum! Offside. Morata, morata. Ja, morata. Asa, Eđu! Eto je Eđa, bravi Eđa. Faul. Da gubi gdje se bula, jer smo mi se opet čula.